i domaće spize. Uvodna riječ u Tučepskom zaseoku pripala je po običaju organizatoru Ivici Mijačiki, koji je najavio predstavu Ja, tata, s glavnim glumcem Rakanom Rušajdatom. Predstava koja je osvojila prestižne nagrade, a govori o pitanjima prepoznavanja, razumijevanja i uvažavanja različitosti između muškaraca i žena, do suza je nasmijela gledatelje koji su se okupili u Tučepskom zaseoku. Za gurmanski dio večeri, kao i svaki put do sada, zadužen je bio svestrani Vice Bušelić, koji je ovom prigodom pripremio 300-tinjak porcija glavatog kupusa s sušenim mesom. Kako to obično biva, svi su posjetitelji nakon predstave krenuli u obilazak tučepskih konoba, gdje su mogli uživati u zanimljivim delicijama i pokojoj čaši vina. Pa ne mogu se obraniti od svita, ne znam šta bi rekao, fali pijata. Fali kašnjika i pijata, čudo večeras, čudo. Je to moja prvá skúsenosť a zážitok, ktorý mám tu. Dostala som sa do Starého mesta, do Tučepy. Som veľmi prekvapená atmosférou, ako tu ľudia žijú, ako si nažívajú, ako je tu veselo, aká je tu pohostinnosť. Veľmi zaujímavá bola cesta, bola to taká nočná turistika, ale s pekným výhľadom na more, s pekným výhľadom na skaly. Super. Tešíme sa, že sme tu. Gospodine, je li ovo lijepo druženie? Môžete nešto reći? Je, je. Za potpis! Pred 400 ljubitelja dalmatinske klapske pisme u Makarskom Jarbunu pod pokroviteljstvom grada Makarske i turističke zajednice održan 6. tradicionalni susret klapa. Na ovogodišnjem susretu, koji je održan uoči dana pobjede, bogatim se repertuarom predstavilo 5 klapa, jedna vokalna skupina i zbor. Brojnim gostima u Arbunu uvodnim se riječima obratio jedan od voditelja, Željko Kuluz, koji je srdačne pozdrave uputio na čak 5 jezika. Marljivi Tonči Lalić također je pozdravio sve prisutne te najavio klapu Srdela, koja je nacionalnom himnom otvorila ovogodišnji susret klapa. Svaka od gostujućih klapa izvela je 3 pjesme, a redom su nakon klape Srdela nastupili klapa Makarska, ženska klapa Fioret, vokalna skupina folklornog ansambla Tempet, gradski zbor Makarska, klapa Baska iz Baške Vode te klapa Marina iz Tučepi. Brojni Makarani i njihovi gosti imali su priliku uživati u onom najboljem što nudi klapska pisma, što su znali i prepoznati te nagraditi sve izvođače dugim aplauzom. Uspješnog zimskog karnevala brojni su Makarani i njihovi gosti obukli svoje kostime i ludo se zabavili na makarskom ljetnom karnevalu. Makarski Plišjevac bio je mjesto okupljanja velikog broja maškaranih skupina za koje je udruga Marendin spremila izvrstan gulaš njokima. Predvođene gradskom glazbom, 15 maškaranih skupina započelo svoj veseli defile preko prepune gradske rive, koja je u tom trenutku bila obasjana brojnim zapaljenim bakljama. Naravno da niti ove godine karneval nisu propustili Krvavičani, koji tradicionalno svojim instalacijama i maskama privlače pozornost brojnih gostiju. Osim Krvavičana, vrijedni su bili i naši Briščani, koji ne propuštaju priliku sudjelovati na ljetnom karnevalu. Ajme, meni, ne bi se mogli državati Maškari bez Briščana, a Briščani ne bi nikad odustali od Makarske da ne dođu na njihove Maškare litnje i zimske. Zato se nadam suradnji obostrano na naši Maškaran i na Maškaran od Makarske. Osim domaćih snaga, s rivijere na karnevalu su se tradicionalno predstavili gosti iz Župe Dubrovačke, koji su sudjelovali čak 2 grupe. Gusari iz Župe Dubrovačke nisu niti ove godine zaobišli Makarsku, a svojim sudjelovanjem pokazuju primjer mlađima kako tradiciju maškaranja treba održavati i u ozbiljnim godinama. Pa evo, ja sam župski gospodar Gusar,
I ovo je tih župskih gospodara gusara 100. oblačenje u 7 godina postojanja grupe. Peti put smo na Makarskom karnevalu, drago nam je ovdje doći, kako je možda vidljivo i vama i gledateljima ovdje, sudionicima ove feste. Zabava je na visini, uvijek se može zabalat alavija, one i starinske bale i sve do modernih, tako da nam je predivno ovdje. Došlo je puno grupa iz župe Dubrovačke, još osim naše, i ugodno se osjećamo u Makarskoj. No, da bi karneval dobio internacionalni predznak, pobrinula se brojčano najveća grupa, 120 mladih Njemaca, koji su brojnim gostima na rivi pokazali svoju pripremljenu bučnu koreografiju. Vrijedno je pohvaliti i grupu iz Prlošca koja je do Makarske uspjela dogurati stari fijaker. Da je Makarska kao i Hrvatska postala dio Europe pokazuje i još jedna skupina iz Nizozemske koju je dovela Makarska nevista. Dobro večer! Mi smo grupa iz Holandije. Baš nam je lipo ovdje, uživamo. Ova cijela grupa, vidite, gdje su prekrasne. A ovo, šta kažete od nas? Soso iz Makarske! Yeah! Nakon bogate rasplesane parade, grupe su stigle do prepunog uzavrelog Kačićevog trga, gdje su skupine dobile priliku da se još jednom predstave okupljenim gostima. Program je uobičajeno vodio najmarljiviji turistički djelatnik u Hrvatskoj, Tonči Lalić, koji je svim maškaranim skupinama podijelio zahvalnice za sudjelovanje na ovogodišnjem ljetnom karnevalu. Kao i uvijek, najbolja fešta, najveselija fešta u Makarskoj je bio uvijek i osta ljetni makarski karneval. Kao što vidite. Mi smo grupa DDT, kreativni centar iz Pančeva. Pošto imamo karneval u Pančevu i posjetili smo pre toga karneval u Budvi, hteli smo da dođemo na karneval u Makarsku, da vidimo kako je ovdje veselje i kakav je duh. I mogu da kažem da sam oduševljena kako se ovdje sve dešava. Doći ćemo ponovo sljedeće godine. Uz brojne goste iz Europe učili smo jednu gošću iz nama dalekog Perua, koja je svojim atraktivnim izgledom privlačila pozornost svih prisutnih. It's amazing. It's the first time I've been in a carnival so good with a so good organization, and I love it. Yeah, I really love it. Peru. Pored Kačićevog trga, koji je bio epicentar svih događanja, i drugi su obližnji kafići štekati u vrućoj ljetnoj noći nakratko oživili karnevalski duh maškaranja. Igrane iz godine u godinu svojim atraktivnim ljetnim spektaklom sve više privlače brojne domaće i strane goste koji imaju priliku uživati u iskonskoj bajkovitoj priči o kralju Arturu. Prvi kolovoz u Igranima ove godine bio rezerviran za treću, sada već tradicionalnu noć kralja Artura. Ovo originalno događanje već se treću godinu zaredom pokazalo kao najveći ljetni spektakl na čitavoj Makarskoj rivijeri. Više od 2500 posjetitelja imalo je priliku uživati u bogatom programu kojeg je osmislio Žarko Kumrić, a realizirao uz logistiku udruge Igrane, čiji je voditelj Ivo Mihaljević. Vrijedno je spomenuti kako su za vrijeme čitavog spektakla gostoljubivi domaćini svim posjetiteljima nudili besplatne delicije na više štekata duž čitavih Igrana. Program je započeo u 20 sati dolaskom rimskih kočija, konjanika, vojnika, gladijatora te gusara iz Živogošća i Makarske. Majka kralja Artura, Igrein, i supruga Gunevir označile su nakon zvuka fanfara početak gladijatorskih borbi koje su oduševile sve prisutne na Igarskoj rivi. Program je nastavljen uz trbušne plesačice i gutačice vatre da bi u 22 sata podizanjem palca Gunevir poštedila živote poraženih gladijatora, čime je označen početak treće noći kralja Artura. Ove godine program je bio bogatiji za nastup učenika osnovne škole Igrane, koji su obučeni u male mornare, otplesali koreografiju koje su pripremile njihove učiteljice.
nakon nastupa igarskih mališana. Program je prekinut napadom gusara koji su oteli Gunevir unatoč otporu rimskih vojnika. Dolazi i do pomorske bitke nakon koje su gusari prisiljeni vratiti Gunevir. Ravno u ponoć u zvukove Carmine Burane iz mora izronio mač Excalibur kojeg Arturu predaje čarobnjak Merlin uz postrojene rimske vojnike. Artur se također susreće s majkom Igraine i voljenom Gunevir, dok mu djevojčice donose krunu. Na samom kraju stiže i poglavar Igrana Emil Talijančić, kojemu je nakon krunidbe Artur ostavio svoj mač na čuvanje. Treća noć kralja Artura pokazala je kako mala mjesta Makarske rivijere originalnim idejama i manifestacijama mogu privući veliki broj gostiju. Po završetku ove interesantne večeri porazgovarali smo s Žarkom Kumrićem koji je osmislio ovogodišnji program Noći kralja Artura. Ja sam želio da ove godine Artur bude u ulozi njegova majka Igraine i njegova žena Genevieve. I svoj sam plan predložio izvršnom odboru turističke zajednice koji je to prihvatio. I eto, hvala dragomu Bogu, sve je uspješno prošlo od konjanika, rimskih vojnika, gladijatora, plesačica, gutačica vatre, gusara, otimanja Genevieve, gusara, borbe na moru, borbe na kopnu. Mislim da je to bio stvarno spektakl koji Makarska rivijera nije do sada imala. A to potvrđuju i mnogi gosti koji se vraćaju isključivo 1.8. radi kralja Artura. Mislim da je ovo brend za Igrane koja je mala destinacija, ali mislim da u budućnosti ako budemo pametni možemo stvarno napraviti pravi brend od Igrana. Kako to izgleda kad snage na nogometnom terenu odmjere mršavi i oni nešto malo deblji, pogledajte u našem sljedećem prilogu. Nogometni spektakl koji se ove godine odigrava već po drugi put i to u tradicionalno humanitarne svrhe nije privukao više od 100 gledatelja na tribine Makarskog sportskog centra. Jesu li razlog slaboj posjećenosti pasje vrućine ili možda izostanak gradske glazbe, teško je kazati. Međutim, nogometaši debelih i mršavih, koji su u svojim redovima imali šaroliku plejadu zanimljivih likova, dali su 100% svojih mogućnosti kako bi publiku zabavili i izmamili pokoj osmijeh i pljesak. Voditelj programa bio je nezaobilazni Joško Marče, koji je svojim humorističnim dosjetkama atmosferu držao na zavidnoj razini. O samoj utakmici ne treba trošiti puno riječi. Otvorena igra na obje strane i bez aktivne obrane rezultirala je s 18 pogodaka raspodijeljenih na obje strane. Konačni rezultat 9:9 i utakmica je završena prijateljski bez izvođenja 11 teraca. Tradicionalno treće poluvrijeme odigrano je na večeri u restoranu Lanterna. Poštovani gledatelji, od ovog tjedna emisije opraštamo se s kadrovima snimljenima ispred Makarske konobe Kalalarge koji nam pokazuje sve ono najljepše što Dalmacija nudi. Ha ha.